Dobro večer, dobro nam došli ponovo u svjetionik života na naše razgovore u traganju za istinom. Drago nam je što možemo krenuti u još jedan tjedan. Nadam se da vam ovi naši razgovori uistinu puno vrijede, jer znamo da vrijede nama. I to je u krajnjoj liniji baš onaj način na koji čovjek treba tragati za istinom. Jednostavno, pronađemo pitanje koje nas muči i tražimo biblijski odgovor. Svaki čovjek je odgovoran za sebe da to čini. Pokušajte to činiti i vi. No, kada nemate odgovora, postavljajte nam pitanja, pa ćemo na njih krenuti davati i dalje odgovore. Danas smo tu sada već u uobičajenom rasporedu. David, Kristina i ja, tu nam je i Dejan. I svi ostali. Nadam se da ste tu i vi. No, u svakom slučaju, prije nego što krenemo u današnje pitanje i odgovore, hajmo u molitvu. Ako mi dozvolite, ja bih ju danas poveo. Bože, hvala ti na svim prilikama, na svim mogućnostima, na svim stvarima koje nam daješ. Kada kažem stvarima, tu ne govorim o predmetima, tu ne govorim o fizičkom bogatstvu, već o svemu onome što nam je uistinu potrebno za naš život. Tvoja volja, tvoj smjerokaz, kamo da idemo, što da činimo. Na tome ti zahvaljujem. Jer to je puno više od onoga što čovjek treba u banalnom fizičkom svijetu. Mi zapravo trebamo tvoju slavu, tvoje kraljevstvo. Hvala ti što nas kroz svoju riječ i po tvom duhu vodiš bliže k tome. U ime Kristova. Večerašnje pitanje. Istovremeno je vrlo jednostavno, no vidjet ćemo koliko je lako za odgovoriti. Pitanje je, je li teško ili lako biti kršćanin? U čemu je stvar? Zapravo ovo je krnje pitanje, nedorečeno pitanje. Znamo kako je nama. I uvijek, naravno, krećemo od samih sebe. I nama se čini da nam je to ponekad nemoguće teško. S druge strane, ponekad toliko nam je to drago što smo Kristovi, da nam je istovremeno, čak i u onim teškoćama, kada ih imamo, lako. No mi ne vidimo što se zbiva u drugim ljudima. Ne znamo kako teče njihova misa, ne znamo koji je njihov put bliže Kristu. Samo vidimo izvanjske rezultate. I nama se čini kako je njima lako, a nama je teško. Znači, zapravo pitanje može biti, zašto je meni tako teško biti kršćanin, a svim drugima je tako lako? Jer vidimo što ljudi rade. I nama se često čini, kad gledamo druge kršćane, da oni u tome žive sa radošću i potpuno ispunjeni. A mi znamo koliko se svakodnevno i najčešće svakom trenutku hrvamo sa nekim problemima, želeći biti bolji kršćani. Kako vi vidite tu problematiku, kako vidite tu ideju da je danas, naročito u naše vrijeme, znači aktualne stvari, zbog čega je teško, zbog čega je lako, da li je vama teško ili lako? Prvo, mislim, zar nije tako, ono što si spomenuo, kad god gledamo tuđe živote, sve nam se čini super, sve nam se čini idealno. Mi ne hodamo, nismo u tuđim cipelama. Ne hodamo njihove korake i zapravo izvanjski uvijek izgleda da je puno lakše, zato što ne možemo živjeti tuđe probleme. Čak i kad nam neko podijeli svoje brige s nama, mi ih ne proživljavamo. Možemo suosjećati, ali opet nisu naše i na izvanjsku uvijek izgleda da su tuđi životi lakši. Sad, da li je lako i da li je teško biti kršćanin? Rekla bih da ovisi o momentu. Mislim, ovisi s čim uspoređujemo. I rekla bih da možda ovisi o zrelosti, bar je kod mene. Ne znam, meni je puno lakše sada, u ovom trenutku, nego na početku, kad sam tek počela. Mm-hmm. Kad sam tek postala kršćankom. Iz razloga što tada nisam još imala, mislim da je moj odnos ipak sada čvršći s Bogom, da sam postojanija u čitanju, u proučavanju, da sam među kršćanskom braćom i sestrama koji su mi potpora, dok na početku nisam to sve imala. I onda je još bila dvojba između svjetovnog života i između Božje riječi. I onda je to zapravo bio najteži dio i najteži nekako prijelaz. Ako ti nije previše intimno pitanje, što ti je zapravo bila najveća teškoća u tim danima kao mlade kršćanke? Pa zato što, mislim, najteže, naiđeš na odbijanje, naiđeš na nerazumijevanje kod ljudi koji su ti do tada bili bliski, igrali jako veliku ulogu u tvom životu, koji te ne razumiju, koji smatraju da
ili radiš stvari iz pogrešnog motiva, pa preispituj, ok, da li si ti tamo radi novaca, da li si tamo radi ovog, da li je to istina što ti govoriš. S druge strane, imaš to opterećenje da moraš, mislim, da moraš pokazati svojim življenjem i želiš pokazati svojim življenjem, drugi to ne odobravaju. Ako im počneš pričati o nečemu što je tebi bitno, misle da si poludila trenutno, jer ne razumiju. Mislim, obično te promjene dođu stvarno brzo i obično se bitne stvari u životu dese brzo, pa tako i nekakav prijelaz u kršćanstvo. Tvoj cijeli fokus se promijeni praktički preko noći. A naravno to ljudi izvana, oni, dakle ljudi koji nismo mi, ne, vide silnu promjenu u vrlo kratkom roku. Da. Ne, misle da smo poludjeli. Da, to je. I naiđeš na odbijanje kod takvih ljudi, koji isto na početku ne znaju kako bi se postavili prema tebi. Su ti bili bliski. I mislim da mi je to zapravo bio najteži dio svega toga. Sad se to nekako evo samo po sebi izgladilo, ima još uvijek ljudi u mom životu koji stvarno ne žele slušati, ali ljudi koji su mi nekako bili bitni, ostali su tu bez obzira šta će me pitati o Bogu, jedino kad je njima osobno teško i u drugim situacijama stvarno neće htjeti čuti, ali tu su i nekako je to došlo na svoje. To mislim, ne bih rekla da je došlo na svoje, vjerujem da je Bog u kontroli oko svega toga. I da nam Bog daje ponekad i zahtjevne ljude i zahtjevne situacije kako bi učvrstio našu vjeru, kako bi mi postali zreliji. Odlično. Davića, teško ili lako? Filipljenima 4. Vidi ga. Oskače on na Bibliju, ja ga pita za njegov osobni stav, osoban pogled na stvari, on skače Filipljenima. A moramo. Novi zavjet. Četvrto poglavlje. Da, u četvrtu kretka. Kaže, radujte se svakdo Gospodinu, opet velim, radujte se. Blagost vaša neka bide poznata svim ljudima. Gospodin je blizu. Ne brinite se tjeskupno ni za što, nego u svemu, molitvom i prošnjom sa zahvalom iznosite Bogu svoje potrebe. I Božji mir koji nadilazi svaki um, čuvat će vaše srce i misli u Kristu Isusu. Tu vidimo, znači, koji treba biti naš stav, ono, da se trebamo radovati. Sada, je li teško ili lako biti kršćanin? Znači, i jedno i drugo, ni jedno ni drugo. Znači, ovako. Teško može izgledati ako već gledamo, znači, s ljudske strane. Sa grešnom prirodom koju imamo u sebe. I sa željama kojih imamo da ugodimo tijelu. A da li je lako? Lako je zato jer imamo Duha Svetoga kao kršćani. I lako je zato jer imamo Božju riječ koja nas može voditi i koja nas usmjerava u svemu tome. I na kraj krajeva opet imamo drugačiji cilj mi kao kršćani, jel da ono što bi trebali. Nije nešto ovo zemaljsko na što se mi trebamo fokusirati, nego je više ono nebesko na što se mi trebamo fokusirati. Tako da, opet u Rimljanima 12. poglavlju, prvi drugi redak kaže, obnavljajte vašega uma svakodnevno da kušate šta je Božja volja, šta je ugodno Bogu. A znači ne šta je ugodno tijelu, nego šta je ugodno Bogu. E sada, ima taj konflikt u nama. Meni ono što bude teško, neki put sad ovako osobno već kada pričamo to, ranije, ono možda, ja sam odrastao u kršćanskim krugovima od malena i nije mi strano bilo da podijelim da sam kršćanin, mada ono dok sam zbog škole trebao putovati od mjesta na mjesto i to nekak sam pazio na koji način ću možda to prenijeti, da bio bi možda bolje prihvaćen ili ne bi bio previše osuđivan, ono, da me ljudi osuđuju, ali opet sam rekao da jesam kršćanin, znači objasnio sam, uvijek sam govorio, znači to što, to je za mene istina, ja ne mogu pobjeći od toga. I to je bio moj stav, tako da ljudima sam jasno rekao, znači ok, ako ti imaš problema s time, to je tvoja stvar, ne mogu te ja natjerati na silu, vjerovati ili ne, ali ja moram ostati vjeran Kristu. I onda je bilo najteže što mi pada je ono, imamo tu ljudsku prirodu još uvijek i ono, kada hoću izreagirati kao čovjek i onako ono, rasplamtiti se na ljude okolo
I baš kad ti dođe svakakve loše misli i da kaže ovo sad ćeš ti vidjeti, ali da vratimo zlo za zlo, ako budemo već iskreni, prva reakcija. I ono ta borba, onako ono, hoćeš nešto napraviti, ali ne napraviš jer znaš šta se očekuje od kršćanina da napravi i onda više biti poslušan Božjoj riječi i odgovarati i djelovati na način kak nam ona kaže. Jer ipak ako ja počnem govorim da sam kršćanina, onda počnem ići vrijeđati, psovati, tući se s ljudima, znači zato jer su mi naneli kao nekako zlo, ne pokažemo nikakav primjer da slijedimo Krista. Onda idemo mi svojim rukama riješiti stvar, pa ćemo vidjeti. Ne bi rekao ono da je teško. Teško je, ali nije ni teško, mislim, ono, treba biti blagoslov kad imamo te borbe. Ja pokušavam na taj način gledati. Znači, ono što je, da gledam više kao na nekakav blagoslov da imamo te borbe, moći razlučivati ono što je svjetovno i ono što je duhovno. I to je blagoslov. I onda kada radimo na to da odbacujemo one tjelesne stvari i radimo na to da budemo sve slični Kristu. Mm-hmm. Ja često vidim tu ideju da li je teško ili lako biti kršćanin, nemoguću za odgovoriti. Zbog toga što je to otprilike kao da odgovaraš na pitanje, je li ti teško živjeti ovdje na zemlji kao čovjek, bit će sa dvije ruke koje se kreću u tri dimenzije, to je ono što mi jesmo. Naravno da se sjećamo kako smo nedavno bili znatno lošiji nego što smo sada. Slabije u Kristu. Nadamo se da ćemo isto tako u skorijoj budućnosti biti znatno bolji i lakše se nositi sa onim teškoćama. Znači, bit će nam lakše biti kršćanin nego što to činimo sada. Jer uvijek nastojimo rasti. No, ta ideja, nemamo se s čime usporediti. Možemo se samo uspoređivati s nama u prošlosti. I teško nam je zamisliti. Svakom pravom kršćaninu bi trebalo to biti nemoguće zamisliti. Kako bi živio svoj život, a da nisi kršćanin? I naravno krenuti odgovarati, bilo bi mi lakše, možda bi ipak bilo bolje. U kojim stvarima? Da. U životu, u tome je stvar. Pa, zamisli da nisi kršćanin. Da, u životu, a šta želimo u životu? Ono, baš ono, kada kažem bilo bi nam lakše, šta želimo mi ispuniti u životu? Reci, Kristina, prosto. Ne, dovrši. Pa to sam rekao. Pa mislim, teško je reći iz razloga što svaki ovozemaljski život nosi borbe. Nosi borbe i kod kršćana i kod nekršćana i u svemu. Mislim, ali sad s jedne stvari, ok, ako gledamo na to kao dobro, da ja sad nisam, šta sam ja izgubio time da kad sam postao kršćanin, kršćanin ne može na to tako gledat, zato što je neizmjerna naša dobit. I, mislim, ne znam kako kod svih ljudi, ne mogu govoriti u svačije ime, ali znam da, mislim da svaki kršćanin, svaka osoba koja je u riječi, da je od neizmjerne važnosti to što smo mi dobili. Taj dar, taj poklon. Mislim, na kraju krajeva naše spasenje. Ova zemlja nije naš dom. Nije naše odredište. Ova zemlja je za nas nešto gdje ćemo mi Bogu donijeti slavu i nešto kroz što ćemo mi rasti i preobličavati se. A sad ostalo, da li će problemi doći? Problemi će uvijek doći. To sigurno hoće. Glupo je ono, mislim, ljudi nekada misle u redu, kršćani su glupi, naivni, nemaju problema, sve je rado, sve je super. Nije, naravno da svi mi imamo, svaki čovjek na ovoj zemlji ima problema, zato što svijet je griješan, živimo u griješnom svijetu. I sa grijehom dolaze i problemi, nećemo biti lišeni. Dotaknula se jedna stvar, zašto osobno misliš da ljudi smatraju da smo glupi? Pa ne svi ljudi. Rekla si, ljudi misle da smo glupi, ne? Zbog čega misliš da misle da smo glupi? Pa zato što mislim... Kojim našim osobinama? David je pročitao ove retke gdje piše da se trebamo radosno nositi sa svim, sa nevoljama, da trebamo uvijek imati radost u srcu. I kao kršćani stvarno mi se trudimo i često samim time što ponekad širiš radost kad je nemoguće širiti radost i kad su uvjeti takvi ili dalje proslavljaš Krista, bez obzira što ti ne daje tvoj najbolji život sada tu i bez obzira što smo svjesni da nećemo imati svoj najbolji život sada tu, za ljude je to glupo. Za ljude je, mislim,
općenito u našoj prirodi, našoj grešnoj prirodi da trčimo za ovozemaljskim, da trčimo za slavom, da trčimo za uspjehom, za novcem, za ljudima, za svako za nečem, svakom je nešto drugo bitno. I kad se ti trudiš ne trčat za tim, bez obzira šta, naravno da bi bilo nekad lakše trčat za tim u očima ljudi. Ali ti ne ideš i trudiš se, usrtočiš na to baš to. Ako te neko uvrijedi, a ti izreagiraš smireno, neki ljudi gledaju na to isto glupo. Kada ne vara sustav, recimo kada hoćeš biti, ispunjavati obaveze prema zakonu, prema državi, prema drugim ljudima, da nema tu ono manipulacija prema drugima, ono, imati čiste odnose, šta je tebi, ono, uzmi si nešto sa strane, ali ako možeš, da, ili nešto slično. To je lakše kada svi lažu, zar ne? Da. Svi lažu jedne druge i onda je to normalan način i onda naiđu na čovjeka koji ne želi lagati. Ne? Ali bit će ti bolje, bit će ti lakše, imat ćeš više uspjeha, daj malo. Ne? Svi to rade. Da. Lakše je tako. Trenutno. Prekinuš se. Ne, okej, okay, ubacio si se, dovršio si moje misli. Pa to je, mislim, ono, ljudi mjere to, ne kršćane, mjere to po njihovim mjerilama. Mm-hmm. Po ljudskim mjerilama i to da svaka neka određena osoba ima već neki svoj stav oko nečega, šta treba biti i kako treba biti, dok mi kršćani imamo drugačiji autoritet i polažemo račune Bogu. Ne živimo više sami misliš, za sebe. Misliš u smislu prihvaćamo drugačiji autoritet? Da, da, da. I imamo, mislim, da, ono, od Boga, od Božje reči, ali mm-hmm. taj autoritet imamo, i onda to želimo slijediti. I onda nije ljudi više... u pravilu slijede autoritet svijeta. Puštaju da im svijet diktira koje su prave vrijednosti. Ja bih rekao da sami sebe slijede, jer onda često puta, ono, kad razgovaramo u društvu, znamo čuti ja mislim, ja trebam, ili ja želim, to ono, da bude više naše htjenje, ili da čovjek bude u centru pažnje. A šta ti misliš o tome? Ja ovo bi bilo trik pitanje zapravo, jedini ispravan odgovor je ja ne mislim o tome, ja čitam o tome što mi je Bog rekao. Ja ne mogu misliti, ali onda recimo kršćani kažu možda da nam je teško jer svijet proganja i ne vole kršćane i onda bude protiv njih i onda u Evanđelju po Ivanu 15. poglavlju Isus je rekao šta ono, ako su mene mrzili, mrzit će i vas. Ako mene proganje, proganit će i vas. Znači, to mora biti tako. Znači, ono, ako smo već Kristovi sljedbenici, ako je Krist bio odbačen tu na zemlji, Bog u tijelu, znači, i mi ćemo, svijet će tako gledati na nas kršćene, ali to nas ne treba obeshrabriti, to nas još više treba ohrabriti u jednu ruku, i trebalo nam dati krila, što se kaže, da se vidi. Ako svijet to ne vidi, jel, ako ne prolazimo to, onda kao kršćani mi trebamo zapitati ono šta je s nama, ono šta, jesmo mi previše, onda radimo kompromisa sa svijetom, ili smo stvarno malo ono drugačiji. Aha, hoćeš naglasiti da ukoliko nas svijet ne proganja, onda ne činimo baš dobro, nego smo mlaki. Pa možda i jesmo mlaki, možda radimo kompromise. Onda se ja trebam zapitati neke stvari, zbog toga što se meni čini, ja mislim da zapravo nismo progonjeni, da u današnje vrijeme nije problem proganjanja kršćana na bilo kojoj razini, nego je riječ o indiferentnosti. Dobro, može to, ali znači ovako, ja bih više rekao, ako svijet ne vidi razliku, znači između nas kao kršćana i njih, onda je to stvarno problem. To je stvarno problem. Znači, treba se vidjeti neka razlika između nas kao kršćane i ono što svijet govori, što svijet želi. Mm-hmm. I onda ne treba nama biti teško prolazići sve to. Znači, često puta ljudi znaju reći ili misle da ovako oni koji su kršćani da ne treba imati nikakve problema i da će Bog srediti sve za njih. Sjetimo se, znači, ono, u Starom Zavjetu imamo dosta primjera, pa čak i u Novom Zavjetu imamo dosta primjera kada kršćani su baš prolazili kroz teške trenuci. I mi se isto borimo sa stvarima koji su svakodnevne. Znači, nije ništa različito.
ono, i kršćani trebaju hranu, i kršćani trebaju dom, i kršćani trebaju vodu, i kršćani trebaju raditi. Ali, i onda sada to ispadne kao, ne trebaju oni za ništa brinuti, ili ne znam, Bog će samo sve srediti. Ima te svakodnevne probleme i situacije koje se događaju, jel da? Ali naša nada i vjera nije u ljudima. Pa nije, kada se ljudi iznevjere ili pokleknu, onda nećemo biti ili tražiti onu osvjetu ono prema ljudima. Naša nada, naša vjera nije u ljudima, nego je u Gospodinu. Jer Bog već zna šta sve nama treba, mm-hmm, i vjerujemo, znači da On će priskrbiti u pravilno vrijeme kada god da treba. Čak i ono, ako je dao i malo, trebamo biti zahvalni. I ako je dao i više, opet trebamo biti zahvalni i podijeliti sa drugim ljudima. I trebamo, ono, stav kršćanina, što je, znači da mi budemo fokusirani na Krista i oslanjamo se na njega i ne živimo naš život, znači, udovoljavajući sami sebe, nego udovoljavajući Kristu i sljedeći njegov put. Mm-hmm. Pomislio sam da bismo mogli promotriti sve one stvari koje su teške, koje nas vode u pogrešnom smjeru i one blagoslove koje dobivamo kada uspijevamo ostati čvrsto u Kristu. Galačanima, da. Peto poglavlje. Znamo dobro kako to izgleda. 19. stih. Vidite kako mijenjamo zrendu. Prije je bilo svaki puta kada se nešto traži u Bibliji, Krešo, to ti je u Novom Zavjetu. Sada. Čekaj, doćeš i ti na red. Da, da. No, velike istine, biblijske riječi koje su nam date, se ne mijenjaju s vremena. One ostaju one što jesu. I problemi... Nikad se ne mijenjaju. Nikad se ne mijenjaju. Propovjednik, nikad ništa novo pod suncem. Prvo poglavlje. Da. Da. Ništa. Taština. Ovo smo počeli propovjedati. Došli smo od Deja nove stihove i njegovo citiranje o taštini. No, dakle, problemi koji su ovdje navedeni su bili vrlo aktivni, aktualni tada i nisu se nimalo promijenili od tada. Očita su tjelesna djela, a ova su preljubništvo, nečistoća, besramnost, razuzdanost, idolopoklonstvo, čaranja, neprijateljstva, svađe, ljubomora, srdžbe, spletke, razdori, zavist, ubojstva, pijanstva, razuzdane gozbe i tome slično. Ove sve stvari koje smo ovdje pročitali, to su stvarne stvari, stvarne teškoće s kojima se mi, ljudi, ne kršćani, ljudi općenito, nose uspješno ili neuspješno i danas u podjednakoj mjeri kao što su se s teškoćama nosili i tada. Jer činiti to neprekidno, baš kao što je rečeno, kao što sam i prije kazao, oni koji tako što neprekidno čine, neće postići Božjega kraljevstva. To su stvari s kojima se svako od nas nosi u većoj ili manjoj mjeri. Većina nas neće, ukoliko smo u Božjoj milosti, pasti na tako groznim stvarima kao što je ubojstvo. Nadamo se. Neki od nas hoće. Ali da ćemo zapasti u grijeh svađe, ljubomora, srdžbe, sve stvari koje su u trenutku, nas mogu odvesti na grozno mjesto. I onda, kao suprotnost tim dijelima, imamo ono što je plod duha. Znači, imamo tjelesna dijela, znači ona dijela na koje nas navodi naša vlastita griješna priroda. Naša vlastita griješna priroda nije nešto izvan nas. To smo mi. To je naša bit. To je ono što je u nama. Nije da je to nešto što nam je dato od vraga, nego to je ono što smo mi u svojoj biti. A tek kada primimo Duha Svetoga u sebe, kada nam je dat, onda možemo imati i plod duha. Plod je jedan, a on se sastoji u svemu ovome. Ljubav, radost,
mir, strpljivost, blagost, dobrota, vjernost, krotkost, umjerenost. I ono što je jako zgodno, ova riječ, protiv takvih nema zakona. Ova ideja, protiv takvih nema zakona, doslovno nam kaže, ljudi koji čine tako, nigdje ne mogu biti osuđeni. Ni po čijim standardima. Ha? Kada činimo takve stvari, onda... No? Ali činimo ih ono, duha, dano nam je to. Znači, Duh Sveti radi u nama i imamo njegovu riječ. I sad, naravno, Duh Sveti će nas tjerati da imamo ljubav, radost, mir, strpljivost. Prije svega, znači, ono, rasti u našem... Ne tjerati, ali navoditi, da. Ali da, slažem okay. se definitivno. Znači, rasti u našem zajedništvu sa Bogom, a onda rasti i sa zajedništvom među drugim ljudima i to pokazivati. Bog ne vraća svoju riječ uzaludno, znači ono što je on obećao, on će to i ispuniti. I naravno, oni koji kažu da su kršćani, oni koji jesu spašeni Kristovom milošću preko njegove krvi, jel da i znaju koja je cijena za naše otkupljenje od grijeha i preporodeni stvarno od Duha Svetoga, Duh Sveti će nas učiti da mi slijedimo što Božja riječ kaže. Znači, neće nas učiti nešto drugo. E sada, ono, kak smo i napomenuli da još uvijek imamo tu grešnu prirodu u nama i da je to borba. Znači, sa onom što jesmo mi i ono što nam Bog kaže. I ono, ako ima borba, to je na jedan način i ok. Znači, znamo što želimo ispravno raditi. U Rimljanima 7. poglavlju, čak i Pavel je to govorio, znači da on ima te borbe, znači da se bori sa takvim stvarima. I u redu je da se čovjek bori, ali ne trebamo, znači kak je bilo, pozvani smo u 13. retku, peto poglavlje, kaže, pozvani ste na slobodi, samo ne dajte da slobode izlika tijelu. Znači, mi jesmo kao kršćani pozvani da budemo slobodni, da nam bude lako. E sada, ne trebamo to lako uzeti i da nam to bude izgovor da mi radimo sve što je ono udovoljavajući nama, samim sebi, sebima. Sebi. Pogrešio sam. Joj. Ok, udovoljavati sami sebi, nego živjeti za Krista i udovoljavati Bogu. Ne da bi Bog sada, ne da to radimo, znači da bi dobili vječni život, nego zato jer smo već spašeni. Mm. Živimo naš život iz zahvalnosti prema Bogu. Jel da na novo rođeni smo, novo smo bića, novo smo stvoreni u Kristu i život naš treba održavati sve to. Znači, hodajući kroz taj put. Naravno onda da nam je puno jednostavnije i gledati fokus da nam bude Krist i sve dok nam fokus više bude Krist, onda više ćemo mi govoriti ne na onim tjelesnim željama. Na samog jednog početka, znači kada neko postane kršćanin, prvo bude super uzbuđen i onako spreman je čovjek sve pretrpiti, onako ići, ne znam, čak i misliti, osvajati svijet za Boga i to, super je stvar, divna je to stvar. I onda što dođe se desi malo, da to... Ali dođe realnost. Ono, počnemo rasti, znači ono, ko neka mala naivna beba, ono, kada počnemo i cijelo vrijeme samo plaćemo, onda čovjek počne rasti i pogleda stvarno, realno svijet kako funkcionira i gleda ono što neke želje opet, znači ono, u tim trenucima ono, govorimo, vidi sad šta ću ja napraviti, onda kada čovjek sve više sazrijeva kao kršćanina, nije toliko šta ću ja napraviti, nego ono, nek Bog bude proslavljen. Da ja živim na njegovu slavu. Pitanje je to što se mi trebamo postaviti. Znači, kak ja živim? Ako živimo, znači da bude naš život, moj život na Kristovu slavu, onda mogu reći da je lako. Da je lako živjeti tako. Bez obzira šta sve donosi život. Koje god gubitke, po nama smatrajući, znači gubitke, ili koje god teškoće, opet možda po nama smatrajući da su to teškoće, ili koje god situacije imali mi u životu, to ih trebamo gledati kao jednostavno blagoslov. I trebamo ih gledati na način
da je to možda stavljeno u naš život da budemo izgradeni više na Kristovu slavu. Ako trebamo proći kroz teške situacije, samo i samo da budemo bliže Kristu ili da neka duša bude spašena, hvala Bogu na to. Bolje proći ono 100 puta preko takve gore stvari, ono da bi bili bliže Kristu, nego imati sve lako, a da na kraju nam duša bude izgubljena. Mm-hmm. Meni se čini da jedna od prvih stvari koja nam postaje teška kada počnemo živjeti za Krista, kada počnemo živjeti po Božoj riječi koju prihvaćamo kao ultimativni autoritet koji nam dolazi od Boga, jest to što čitav život do postanka kršćanima smo živjeli prihvaćajući vrijednosti ovoga svijeta, prihvaćajući sve one stvari kao kvalitete koje su nam date izvana. Iz naše škole, iz naše okoline, od naših roditelja, zavisi koje već kako odgaja. No u svakom slučaju, kada počnemo živjeti odgovorni, odnosno osjećamo se odgovorni da slijedimo Božju riječ, riječ je o tome da nam jedna od prvih stvari koje trebamo početi činiti je da promijenimo vlastiti sistem vrijednosti. Prestanemo smatrati vrijednim ono što smo do tada živjeli, te principe, ta načela po kojima smo živjeli do tada, i počnemo živjeti prema Božjim standardima, odnosno to nam počinje biti imperativ, to nam počinje biti cilj, tamo želimo ići. Jedna od prvih teškoća na koju nailazimo na našem kršćanskom putu je upravo to, promijeniti sistem vrijednosti, reći da do sada sam smatrao da su ove vrijednosti koje su standardne u svijetu prave. Sada sam naučio drugačije i znam da postoje druge vrijednosti. Ono što sam smatrao vrijednim iz svijeta, više ne smatram vrijednim. Neke od tih stvari su neophodne, nužne. Moramo ih ispunjavati kako bismo funkcionirali u društvu i imali mogućnost normalnog života ovdje na zemlji, da ostanemo živi, dok nas Bog hoće tu. Ali moramo prihvaćati njegove Božje vrijednosti i stavljati ih kao imperativ iznad svojih vlastitih vrijednosti. To vidim kao jednu od prvih stvari koje trebamo činiti. Druga stvar koju vidim, kada počinjemo biti kršćani, počinjemo živjeti na način koji je drugačiji nego što smo ga živjeli do tada. Zgodna ideja koju imam u glavi kada razmišljam o tome je da odjednom mi počnemo plivati protiv struje. Do sada smo išli plivajući u rijeci, jednostavno smo se lijepo brčkali i ona nas je nosila svojim tokom, kroz vrijeme. Sada želimo nešto drugo. Jednostavno, to što plivamo protiv struje, borimo se protiv standarda, ne idemo normalnim tokom. Najveća nam je problem zapravo i nisu nekakvi nepoznati ljudi, stranci, sada su oni potpuno različiti od njih i mi imamo drugi sistem vrijednosti. Najveću teškoću, ono što si rekla ti, Kiki, što je tebi osobno teško, to smatram vrlo važnim. Obitelj, prijatelji, ljudi čije si društvo cijenio, mislim cijeniš ga najvjerojatnije i dalje, ali jednostavno imaš druge kriterije sada. I s takvim ljudima, kada imaš s nekim bliskim različite kriterije, različite vrijednosti, ti želiš nešto drugačije, suprotno, od onoga što želi taj čovjek ili ta grupa ljudi. Vrlo nam je teško ostati s njima onoliko bliski, onoliko povezani. Mi znamo da slijedimo pravu vrijednost, koja nije od nas, koja nam je data. No, imamo problema nositi se s time kako ćemo ustrajati sa našom obitelji, sa našim prijateljima, s ljudima koji su bliski, s kojima više ne dijelimo sistem vrijednosti. Da, šta ima svjetlo i tama zajedničko? Ništa. Nema je. To je savršena istina, kao princip. Ali da. Kada to, se s tim moraš se hrvati na osobnom nivou. A čujte, to bude teško. Znači, jel na kraj krajeva, opet, ko kršćani, nama je dano zapovjed. Znači, kaže nam se u 1. Ivanovo, onoj koji me ljubi, izvršavat će moje zapovjedi.
Znači, onaj koji ljubi Krista izvršavaće njegove zapovjede. Mi ne možemo reći da volimo Boga, da volimo Krista, a da ne izvršavamo njegove zapovjede. E sada, to ne znači da mi ono, u našem obitelji trebamo biti, ne znam, u ratu, uzeti puške, noževe, poubijati se zato jer oni ne slijede to što ja kažem ili zato jer oni, ja ne izvršavam to što oni kažu. Jel? Ne znači da treba sad obitelj biti onako u ratu. Nije lako. Naravno da nije lako ono kada osoba kaže da ima već drugi princip i onda obitelj, ma šta ti znaš, šta ti znaš. Jel? I onda bude odbačen. I onda više bude možda teško ono duhovno stanje koje smo mi u stanju vidjeti, znači da te osobe živi izgubljeno bez Krista i da na način na koji se živi, jel, da kak je sada, da nažalost njihov život, njihova budućnost nije sjajna. Znači, da, da to ne vodi k Bogu. Da to vodi k paklu. E sad, ono što mi možemo napraviti je iskoristiti svaku priliku kada možemo, govoriti Božju riječ, govoriti istinu u Kristu i neka Duh Sveti djeluje. Vjerovati samo da Bog može da djeluje i da njih spasi. Jedino što možemo tražiti je Bože, budi milosti prema njima. Ne ovisi o nama. Mi smo ispunili, znači, svoj zadatak kao kršćani i možemo saslušati šta će, jel da, svijet reći i šta će i naše bližnje reći, ono kakvi jesmo i šta i jesmo, ali na kraj krajeva ne dolazi sud od ljudi. Nije lijepo, naravno, da čujemo te neke stvari, ali nisu oni ljudi na kraj, čak i naše bližnje, naša obitelj nije ona koja donosi krajnji sud u nama. Krajnji sud donosi Bog. Mm-hmm. I znamo da mi ćemo svi jednog dana stati ispred njega i polagat ćemo račune. Mm-hmm. Neće nas, ne znam, roditi ili brat, sestra suditi. Samo se s jednom stvari ne bih složio koje si rekao, je to da, kad si rekao da smo mi kao kršćani ispunili svoje dužnosti, to je, rekao bi to malo drugačije. Mi nastojimo ispunjavati. Nismo gotovi s time. Dobro. Ne? Moj hrvatski, to sam mi rekao. Ti si krivi, padeš ono čuo. Imaš odličan izgovor. No, pala mi na pamet još jedna stvar, zbog čega je u krajnjoj liniji teško, ili ćemo staviti navodnike ili nećemo. Ono, u svakom slučaju, je jedna od tih stvari koje nas kao kršćane, reći ću, teško nam je. Stvar je u tome što od kršćana se očekuje, prema Božoj riječi i prema očekivanju braća i sestara, zapravo neprekidan rast. Nitko od nas ne može se umiriti i reći, o, super, ja sam sada ovo postigao, ja sam sada u Kristu, meni je dobro, ja sam napravio sve što trebam, sada mogu jednostavno trajati kroz vrijeme, na kraju kada umrem, idem pred Boga i sve u redu. Stvar je u tome što mi neprekidno moramo, trebamo, nastojati poboljšavati sebe i poboljšavati ili svijet u kojem živimo ili barem našu zajednicu i našu obitelj, ali prema onim kriterijima koje nam je dao Bog. Znači, nije riječ o tome, većina ljudi u svome životu, naročito prije, do prije kojih 20-30 godina, ideja, ti si završio školu, posle te škole ideš na svoj posao, obavljaš svoj posao, do penzije i to je to. Današnje školovanje zahtijeva neprekidno učenje i neprekidnu dogradnju svoga vlastitog znanja. Ista stvar je vječno sa kršćanima. Niti mi sami možemo biti zadovoljni u bilom trenutku kako se nosimo sa nekom situacijom, bilo kojom situacijom, znamo da možemo bolje, u svakoj pojedinoj od njih. I isto tako ne možemo mirno promatrati našu braću i sestre kako nisu najbolji što bi mogli biti, nego ih potičemo, ohrabrujemo, okrepljujemo, dajemo im snage, nadam se, da i sami budu jednostavno bolji. Ne bolji od nas, ne bolji od nekog drugog, nego bolji kao osobe i više nalik na Krista. Znači, to je jedna od stvari, tereta koje i vučemo kao kršćani, da uvijek nastojimo rasti, poboljšavati se. Hoćemo rasti, hoćemo, znači, vidjeti, ljudska priroda je, nama je lijepo vidjeti kad je neka osoba nanovo rođena,
jel da, i kad je spašeno, lijepo je to vidjeti. I pogotovo kad imamo neke bliske osobe i stvarno želimo da vidimo i njih u svemu tome, a možda, Božo milo, će se to dogodi ili ne, to ne znamo. I bude nam onako, ono, možda i upitnici zašto se nešto ne događa, ono, kad tražimo možda i lijepo. Da, očekujemo Božju volju da će se ostvoriti na najljepši mogući način iz naše perspektive. Božja volja se uvijek ispuni, htjeli mi to ili ne, ne ovisi u nama. Na nama je da prihvatimo to što nam je Bog dao u trenucima i živjeti u skladu sa njegovom riječi. Znači, ne odstupati od toga, nego nastaviti živjeti s time. To je naš zadatak. To je naš zadatak u kršćanima. Doniti njemu slavu, biti sve više kristoliki. Možemo pročitati 23. psalom. Je li to stari zavjet? U sredini. To je poslije 22. Ili prije? Imat ćemo jednog dana pitanje i odgovore, snalaženje u Bibliji. Bravo, Krešo. Od prve. Meni nećeš reći bravo. Bravo, ti si već našla. Želiš da pročitam? Gospod je moj pastir, ništa mi ne nedostaje. Na zelenim poljanama pusti me da sjedim i počinem kraj mirnih voda. On mi krijepi dušu. Zbog svoga imena vodi me pravim stazama. Ako bih morao i putovati tamnom gudurom, ne bojim se zla jer ti si sa mnom. Tvoj štap i tvoja palica me tješe. Spremaš predamnom stol na očigled mojim neprijateljima. Glavu mi mažeš uljem. Moja se čaša preljeva. Samo će me sreća i milost pratiti kroz sve dane života moga i stanovat ću u kući Gospodnjoj dok živim. Psalmist je tu fino rekao. Znači, Bog je moj pastir, ništa mi nedostaje. Sve što treba nama je Bog. I svu našu nadu, svu našu sigurnost i sve što mi jesmo trebamo položiti u Kristovim rukama. Šta god da je, on kaže, ono, čekaj da prolazimo ono kroz doline smrti. Da, zavisi od prijevoda, tamo budura dolina smrti. Da, ne bih se bojio jer ti si sa mnom. Šta god da je, ne bojimo se jer ono, već znamo i gdje je naša krajnje odredište, kak nam piše u Filipljanima 3. poglavlju, da naše odredište nije negde tu na zemlji, ne znam, od jednog grada u drugog grada, iz jedne države u druge države, nego naše odredište je gore, na nebo. Znači, ne treba nam biti teško, zbog toga što znamo da su sve odluke već donesene i da imamo svu zaštitu koja nam je potrebna. Jesu, ali sjetimo se situacija, znači, ono, Joba. Čovjek je izgubio sve. Da. Nije sve izgubio. Jedna stvar koju nije izgubio je bio život. Sve ostalo izgubio. Ali izgubio je i opet, mislim, ono, tu dođe ta njegova samopravednost, jel da u jednu ruku, ali onda bude podsjećen. Onda, ja sam, Bog ga kaže, ono, ja sam tu, gdje si ti bio kad sam ja stvarao sve. I onda vidimo koliko smo mi ovisni u njemu, u Bogu. Znači, da ne ovisi ništa o nama. Čovjek, to stvarno izgleda užasno bolno i mi danas, ono, kad se suočimo sa gubicima, ne možemo reći da je to jednostavno laka stvar i ono, ma ništa nije. Nije nam lako, ne možemo boli. Reći dobro, netko nam je umro, dobro, izgubili smo što smo već izgubili. Boli, to definitivno. To stvarno je naša, naša muka i nevolja. Boli, teško je i ali opet sigurnost i mir koji možemo, znači, imati u tim trenucima i opet u Kristu. Jer baš nažalost, ono, kroz takve situacije dosta često ili ljudi se ojačaju, budu čvršći na svemu tom ili padnu u depresiju. Ono, i postanu ogorčeni, zamjerajući Bogu. Zamjeraju Bogu i zamjeraju svim ostalima zašto Bog nije napravio nešto, jel da? Bog nam ne mora odgovarati na našim potrebama. Nije on dužan to napraviti, koje god to potreba bila.
Nije da smo time što smo postali kršćani, sklopili dogovor sa Bogom, evo Bože, ja ću vjerovati u tebe, slijedit ću tvoju riječ, a ti se pobrini da u mom životu ničega ne nedostaje, da sve imam što želim imati. Jedino što nam je Bog dužan svim ljudima je da svi ljudi trebaju dobiti pakao. Jel, ali opet je iskazao svoju milost i daje vječni život. I to kao poklon, znači besplatno daje. I daje nam njegove blagodate koje mi danas možemo uživati na zemlji. Znači, ne možemo mi ograničiti Boga da funkcionira na način na koji smo ga mi zamislili. Mi možemo tražiti, mi možemo moliti, mi možemo pasti na koljena i govoriti sa Bogom za naše potrebe. Što više, i trebamo. I trebamo. Ne samo da možemo. Znači, i trebamo to raditi. Jer na taj način mu pokazujemo kako... Da smo ovisni o njemu. Da. Da smo ovisni u njemu. Da shvaćamo da ne možemo ništa bez njega. Da je sva naša nada u njemu, da sve što želimo imati, želimo ostvariti u našim životima, želimo primiti, da sve to dolazi od njega. Psalme koji su u Starom Zavjetu. Znači, oni često... I daje nam takvu sliku, znači kada su psalmisti stvarno ono isture svoju dušu, što se kaže ono pred Bogom i baš se kaže ono što im je. I mi možemo i trebamo reći Bogu sve, znači šta je, šta nam teži, šta nam treba i to sve, ali na kraju onda da bude Bože, nek bude tvoja volja. Daj nam snage da mi možemo prihvatiti to što je od tebe. Jer onda, mi ne vidimo cijelu sliku, mi vidimo sada u tu do vrata. Jel da, nakon vrata ima zid tu i ne vidi se, ne znam, nemamo pojma šta je. A Bog vidi cijelu tu sliku. Zna što ćemo trebati, zna, a ne što trebamo. Zna i na nama je da samo jednostavno hodamo u vjeri i slijediti njega. Jel da, biti poslušni to što nam on kaže u njegovoj riječi. Mm-hmm. Bog vidi drugačiju sliku našeg života, ima drugačiji cilj za naše živote. Naši ciljevi su često sukobljeni sa našom griješnom prirodom. Iako nam je cilj, iako mi kao kršćani stvarno želimo proslavljati Boga, stvarno mu želimo dati mu slavu, stvarno želimo se mijenjati. Ali uvijek će tu biti nešto ovo zemaljsko i nešto griješno što će nas vući. Dobro, želim i bolji posao, dobro, želim i ovo. Uvijek ćemo imati to nešto. Bog je Bog, on nije čovjek i on ne gleda s naše pozicije. Njegove želje nisu naše želje, njegovi planovi nisu naši planovi i on cijelu sliku našeg života vidi potpuno drugačije. I njegov cilj za naše živote je samo da budemo što više nalik Kristu, bez obzira kojim putem nas vodi. I onda sve ostale stvari koje na neki način dobimo, a mnoge stvari dobimo, dobimo puno više stvari, blagoslova nego što smo sami svjesni. Imamo ih, nekad ih shvaćamo zdravo za gotovo zato što su nam dostupni stalno kao većini nas, kao hrana, voda, zrak. Ali to su sve blagoslovi. I koliko ih još imamo kroz ljude, kroz posao koji obavljamo, imamo jako mnogo blagoslova na kojima trebamo biti zahvalni. I u tim svim, u tom cijelom putovanju našem ovo životnom ovdje na zemlji, naravno doći će probleme i doći će teške situacije. I naravno da bez obzira što smo kršćani i što smo u Kristu, na momente ćemo se osjetiti tužno, plakat ćemo, osjetit ćemo se obeshrabrano, ali uvijek imamo tu utjehu, uvijek znamo da smo pozvani za nešto više. Da ova zemlja nije naše odredište, da ovo zemaljske stvari nije ono što mi težimo da dobijemo, da to nije naš glavni cilj ovdje, da baš postoji puno više od toga na čemu trebamo biti zahvalni. I to nešto će nam uvijek dati utjehu. I zbog toga je lako biti kršćani, jer kad nismo, šta nam je utjeha? Utjehu stavljamo onda u ovo zemaljsko, a ovo zemaljsko je prolazno. Ljudi koji su razočarani u svijetu, šta rade? Odlaze, opijaju se, izlaze van, traže teže za materijalnim, nakupljaju bogatstva, a sve će to iščeznuti. Sve to iščezne i sve su to utjehe koje nas mogu utješiti na dan, dva i onda trebaš još novaca i trebaš još novaca da ti, ako ti je novac ta utjeha. Mi imamo utjehu u Bogu. Ta utjeha nikad ne nestaje. Ona je uvijek tu. I uvijek imamo taj veći cilj. Ne skupljamo materijalna bogatstva. Radimo na svom vječnom životu, radimo da skupimo svoja bogatstva u Kristu. Što kaže ono, šta koristi da se pridobije cijeli svijet, a na kraju čovjek izgubi svoju dušu. Da? Da. Ne vrijedi to ništa. Ne vrijedi. Svejedno nam je vrlo često uistinu teško govoriti ne svojim tjelesnim željama. Možemo pročitati? Recimo. Isusove kušnje, dok je bio u pustinji.
Šta su to ono najčešće nas, mislim, ono, napada, na koji način, ono, na šta ljudi padaju, jel? Možemo vidjeti u Mateju 4. poglavlju. Novi savjet. Bravo. Ispred. Tada Isusa odvede duh u pustinju da ga kuša đavao. Postio je 40 dana i 40 noći, tada ugladnje. Onda pristupi k njemu napasnik i reče: ako si sin Boži, zapovjedi da se ovo kamenje pretvori u kruhove. On mu odgovori: stoji pisano, čovjek ne živi samo o kruhu, nego o svakoj riječi što dolazi iz Božih usta. Znači, hrana, što svakom treba, fizičke potrebe. Ok, čovjek nije samo ono to, da li Bog mogu, Krist je mogu napraviti, znači, od kamenja kruh, definitivno da, ali ne to samo zadovoljavati svoje samo potrebe, jel da? Znači, hoćeš naglasiti kako i mi sami trebamo sljedeći Kristov primjer ne smatrati najvažnijom stvari banalne osvjetne potrebe poput hrane, koju trebamo, ali trebamo znati kako postoji nešto važnije od toga. Riječi što dolaze iz Božih usta. Riječi. Znači, njegova riječ. Dalje. Tada ga uze đavao sa sobom u sveti grad, postavi ga na vrh hrama i reče mu: ako si sin Boži, baci se dolje, jer stoji pisano, anđelima je naložio za tebe. Oni će te nositi na svojim rukama da ne zapneš nogom za kamen. Isus mu odvrati: stoji također pisano, ne kušaj gospodina svojega Boga. Tada ga uze đavao sa sobom na vrlo visoku goru. Tamo mu pokaza sva kraljevstva svijeta s njihovom krasotom i reče mu: sve ću ti ovo dati ako padneš ničice i ako mi se pokloniš. Tada mu zapovjedi Isus: odstupi Sotono, stoji pisano, gospodinu svojemu Bogu klanjaj se i njemu jedinome služi. Tada ga đava ostavi i gle, pristupiše anđeli i služili su mu. Jedino kome se trebamo klanjati, jedino kome se trebamo služiti je Bogu. Ne bogatstvima, ne ovom zemaljskim stvarima, ne u Kristu. To je. I ono, u Mateju 6. poglavlje, 25. retka dalje nam govori, jel, da ne budemo tjeskobno zabrinuti ni za što, nego ono što najprije mi trebamo raditi je tražiti Božje kraljestvo. Tražiti Božje kraljestvo. I kao kršćani, ono, zašto kaže ono u otkrivljenju: dođi Kriste, dođi bliže. Jer ovaj svijet je pokvaren. Stvarno je pokvaren. I ono, još više zlo će biti. Ne možemo mi očekivati da će biti još i bolje, jer kaže nam, sam Krist nam kaže da šta više svijet dolazi kraju, to će se sve loše i loše stvari događati. I onda mi se trebamo radovati na to, jel da, da Krist dolazi po svoju crkvu, po svoju nevjestu i da ćemo biti s njim. I čim prije mi smo s njim, to bolje. A dok jesmo sada tu s ove strane zemlje, jel da, i dok trebamo živjeti, dajemo najbolje od sebe da živimo naš kršćanski život prihvaćajući teške stvari koje dolaze u životu, jel da, ljudske, i hoditi u to u sigurnošću da nam bude lako znajući ko je s nama i s kim mi sve to možemo proći. Dok smo čitali ovdje iz 4. poglavlja Mateja, jedna riječ koja je ovdje upotrijebila, koja je zapela za oko, klanje se svojemu Bogu Gospodu, klanje se i njemu jedinu služi. Pala mi na pamet ta ideja da i to treba biti naš sistem vrijednosti. Mi se služimo stvarima. Nama stvari služe. Posjedujemo ih. Ne samo to da ih ne posjedujemo, nego da se njima služimo, ali mi služimo Bogu. Ukoliko promijenimo stvari, redoslijed taj koji nam je dat od Boga, i počnemo služiti našim stvarima, mi smo promijenili gospodara. Znači, ukoliko mi primamo nekakvu zaradu i kupimo auto, imamo kuću, radimo takve stvari, ukoliko se s takvim stvarima služimo, to je potpuno u redu. Ali ukoliko njima počnemo služiti, ukoliko počnemo stavljati njih na pijadestal i slaviti ih, što mnogi ljudi čine, da jednostavno počnu smatrati tjelesna dobra
apsolutnim vrijednostima. I to im je glavni prioritet. Tada prestaju služiti Bogu. Znači, jednostavno trebamo poredati stvari. I šta je Adamu rekao, znači, od praha sam te stvorio, prahu ćeš ići. A što sve prah može ponijeti sa sobom? Ništa, ništa. Sve nam je sve ovdje na neki način na posudbu. Ništa nije naše, ništa ne posuđujemo. Da, sve nam je posuđeno, sve ima rok trajanja. Pa čak, mislim, čak i obitelji, bližnje ljude, gubimo ih, umiru, nestaju iz naših života, materijalne stvari, da uopće o tome ni ne pričam. Na kraju krajeva ništa nećemo ponijeti sa sobom, niti će naš fokus na nebu biti fokus na svu sreću, hvala Bogu, koji imamo sada. Tako da mi ćemo tamo biti i naše obitelji, svi naši bližnji koji budu s nama tamo u nebeskom kraljestvu. Fokus će nam biti Bog, fokus će nam biti proslavljanje njega. Nećemo se više zamarati s time ko je šta rekao, ko danas ne razgovara s nama, ko nas je povrijedio. Imaćemo drugačiji fokus. Bićemo obnovljeni. Tako da sve ovdje što imamo, eto baš to možemo samo zahvaljivati Bogu, iskoristiti svaki trenutak, što često ne radimo, ali... Da li to što nas čeka vrijedi na ovo sve tu teško da. Za malo vrijedi? Da. Odlično. Dotaknuli smo mnoge stvari zbog kojih nam je teško biti kršćani. No, jedna stvar, moramo ju spomenuti, zbog koje je lako biti kršćani. Jesmo govorili o lakoći. Ma, da, ali htio sam dodatno naglasiti. Da, je ta ideja što se sa svim time što imamo ovdje na zemlji, jednostavno naš život, s time se ne nosimo sami. Nije da smo mi prihvatili Boga, shvatili istinu njegove riječi i sada po tome živimo i nosimo se s time kako možemo. Ne, mi smo primili u sebe Duha Svetoga koji nam omogućava da se mi borimo sa našom griješnom prirodom. Nismo sami. Isto tako je od velike važnosti imati ne samo milost sa Duhom Svetim koji dobivamo u sebi, nego imati bliskost naše braće i sestara, ljudi s kojima smo bliski, koji nam pomažu nositi se sa svim tim teškoćama u životu. Da. Niko nije sam. Ali ovako, nikad, sam da to napomenemo jer je bitno, ne treba nam fokus ili nada biti u drugim braćama i sestrama. I oni koji nas gledaju, znači, mi smo ljudi. I doći će dan kada neki određeni čovjek će nas povrijediti. Da. Možda ne namjerno, ali će nas povrijediti. I onda ćemo onako napraviti buku oko svega toga što se zna dogoditi. Ne treba nam nada biti u ljudima, jel da? Trebamo koristiti mi naši braći i sestre da možemo dijeliti stvari, definitivno. Trebamo koristiti naše braće i sestre moliti skupa, trebamo koristiti naše braće i sestre da zajedno proučavamo Božju riječ. Ali nam ne treba biti tu nada. Znači, ono, gledati kao nešto sigurna zona. Jedina sigurna zona je Isus Krist. Njegovu riječ, biti usmjereni, fokusirani na to što nam on kaže. Jer ljudi, dogodit će se prije ili kasnije da će nas razočarati. Možda ih neće biti više tu, među živima, možda treba biti na neko drugo mjesto, možda će se dogoditi da to da se neki putevi razilaze, da budemo povrijeđeni itd. itd. Mogu postojati tih razloga. Jedini koji nas nikad neće razočarati i neće odstupiti od svojeg obećanja je Bog. Krist Isus preko njegovog duha što nam je dao njegove riječi. Dobro si to naglasio, imaš pravo. Odlično. Znači, teško nam je, lako nam je biti kršćani. Kako se vi nosite s time? Ukoliko želite reći nešto, podijeliti s nama vaše misli, komentare, dajte napravite to. Recite nam kako je vama teško, lako. Kako se vi nosite s time? Ukoliko imate i druga pitanja, pošaljite nam ih, razgovarat ćemo dalje o njima. Nastavit ćemo u četvrtak, u isto ovo vrijeme, u 6 sati na večer. Vidimo se tada. Ostajte nam snažno u Kristu.